Right now inside the morgue of Al-Aqsa hospital. U mrtvašnicu bolnice Al-Aqsa ušlo je nekoliko ljudi kako bi identifikovali tijela članova porodice koji su ubijeni u izraelskim napadima tokom noći. Preživjeli idu od jednog do drugog tijela kako bi prepoznali svoje voljene. Ovdje su tijela tri porodice ubijene u izraelskim napadima. Riječ je o raseljenim Palestincima, ljudima iz različitih dijelova pojasa koji su utočište potražili u izbjegličkom kampu Nusajrat. Ubijeni su u izraelskom napadu koji je izveden bez upozorenja. Jedna od žrtava ubijenih u izraelskom udaru je petomjesečna beba, Tamer Mohsin. Ovdje je njegova baka koja oplakuje njega i ostale ubijene članove porodice. Ova beba se rodila nakon smrti svog oca koji je također ubijen u izraelskom napadu. Potresno je bilo slušati preživjele članove porodice koji su nam rekli kako je u mrtvašnici nestalo sanduka, kao i bijelih vreća za transport. Ubijeni članovi ove porodice odneseni su na groblje u dekama koji su im donijeli stanari obližnjih zgrada.